traži drže kako je bivši predsjednik za sada nepoznatim brojem dokumenata i iskazom koji nije dostupan javnosti, očigledno odao ono što nitko u svijetu ne bi odao vezano uz obranu vlastite države. U obrani RH postoje tajne koje se ne smije odati nikome, a sama činjenica da su hrvatske vojno-redarstvene snage uspjele savladati brojnijeg i bolje opremljenog neprijatelja, sadrži vojne i druge tajne koje ne smijemo odati nikome, smatra predsjednik Hrvatske straže Ivan Vekić. Jer bi nam to što znamo mi, a drugi ne znaju, moglo pomoći u budućem ratnom sukobu s bilo kojom drugom državom. Priča o tome da ti sukoba neće biti i da oni završavaju poljupcem Kosor Turk i zagrljajem Josipović Tadić je priča za retardiranu djecu. Balkan kao takav već se priprema na nove sukobe. Vekić smatra kako ima sve više eklatantnih izazova pojedinaca i srpske nacionalne manjine, očigledno potaknutih iz Republike Srbije, koji su dobili krila nakon što je uhićen Ratko Mladić. Predsjednik Srbije Tadić otvoreno je rekao da je tim uhićenjem podignuta ljestvica za sve balkanske narode, što bi trebalo značiti da bi Hrvati sada trebali uhićivati svoje ljude, utvrdio je Vekić. Šta se nas tiče Ratko Mladić, kad imamo na umu podatak da Međunarodni sud u Hagu, odnosno tužilaštvo, nije pokrenulo postupak zbog pokolja Hrvata koje je naredio baš Ratko Mladić. 88 Škabrnjana, da ne govorim svim ostalima, spomenut ću samo to, ne zaslužuju pažnju javnog tužioca u Hagu. Vekić upozorio je kako se u nekim selima u okolici Osijeka danas podižu spomenici poginulim agresorima, što je jedinstven slučaj u povijesti da okupatori na tlu zemlje koju su htjeli okupirati dižu spomenike ratnim zločincima. Kao najnoviji primjer provokacija pojedinaca navodi osmrtnice na ćirilici koje su se pojavile u jednim dnevnim novinama. A ako se netko ko čoperi koči ispod natpisa na kojem piše da počiva u srpskoj zemlji, i ako se to nalazi na teritoriji Republike Hrvatske, onda je to jasan znak da će neko sutra kazati, evo vam dokaza čije je Borovo selo. Borovo selo može biti naseljeno 100% Srbima, ali ono je hrvatsko selo sa srpskim stanovništvom. Na taj način testira se u kojoj mjeri Hrvati mogu podnijeti uvredu mišljenja Vekić. Ako je to cijena za tri ruke u Hrvatskom saboru, onda bi nas trebalo biti stid doći na grob jednog hrvatskog branitelja, zaključuje predsjednik Hrvatske straže.